Koliko je teško bilo naći posao, 25-godišnji Antonio osjetio je na vlastitoj koži. Nisam uopće mogao dobiti priliku da dobijem razgovor za posao, kamoli posao. Pa sad radim već godinu i pol na ugovor o djelu, ono honorarni posao, a sad bi najvjerojatnije trebao dobiti za stalno. Zapošljavanje osoba s invaliditetom ipak kreće nabolje, ponajprije zahvaljujući propisu kojim je to postala i obveza poslodavca. Prošle godine je zaposleno 50% više nego 2012. što je sigurno posljedica kvotnog zapošljavanja osobe s invaliditetom. No i dalje je problem uskladiti sustav obrazovanja s potrebama tržišta rada, ističu iz udruge Osvit. Ono što nas posebno boli, vrlo je mali broj ljudi, osoba s invaliditetom koji su na fakultetima, dakle pretežito su to neki pomoćni poslovi, a kojih je danas općenito društvo i teže naći. Vrlo je važna i profesionalna rehabilitacija, od koje koristi imaju i država i pojedinac. Uvijek je bolje raditi, imati posao, plaćati poreze nego biti kod kuće i samo dobivati nešto od države. Dvodnevni skup pokušat će pridonijeti stvaranju novih i boljih mogućnosti za uključivanje osoba s invaliditetom na tržište rada, kao i njihovoj socijalnoj integraciji u sve dijelove društva.